Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Trogir može bolje. S nama je večeras Zlatko Gašić, magistar geografije te član organizacijskog odbora platforme. Zlatko, dobro ti večer. Dobro večer. Drugi put si pred kamerama, rekla bih malo vremena, bio si gost u popularnoj emisiji Potjera i reci mi kako je to bilo iskustvo. Pa mogu vam reći jedno jako lijepo iskustvo. Odlučio sam se na to nakon što često pratim Potjeru sa ženom u slobodno vrijeme. Jedna od rijetkih emisija koju gledamo zapravo na TV, osim da nije Netflix. Jako lijepo iskustvo. Bilo mi je zanimljivo vidjeti sve to uživo, drukčije kada gledate preko televizije, a drukčije kada ste tamo uživo. Mogu vam reći studio, atmosfera, za početku da je bila mala trema, ali poslije sam se opustio i smatram za debitanski nastup da je bilo jako dobro. Zanimljivo je nastupati tako pred auditorijem, rekla bi, cijele Hrvatske. Ipak se to emitira u nekom prime time-u. Šta misliš, kako je to iskustvo bilo uživo snimati? Pa, u početku malo stresno, razmišljaš non stop, ajme, šta ako sad nešto falijem, pa šta će reći ovaj, šta će reći onaj, ali budući da se emisija snima tako na principu da se prvo radi proba, tu sam se malo pustio, da poslije nije bilo treme, poslije sve išlo glatko. Moglo je do pobjede, ali više sreće drugi put. A reci mi, koji si rezultat ostvario na Potjeri? U brzo poteznim pitanjima, to jest u prvoj minuti, imao sam 7 točnih odgovora i ponuda je bila viša 90.000, pa s obzirom da je prvi bio nastup debitanski, rekao sam, ajmo se igrati, probati, pa zašto ne. Jer to koliko puta to od kuće gledamo, mislim da većina nas kaže, ajde, došla je prvi put na televiziju, uzme višu probaj. I tako. Dakle, voliš malo riskirati. Pa treba to, pogotovo kad imate priliku doći više puta, pa zašto ne probati? To je sve igra. Sudjeluješ li inače u nekim natjecanjima znanja? U zadnje vrijeme su jako popularni pub kvizovi i sama volim sudjelovati u njima. Jesi li se okušao u tom području? Pa budući da sam studirao u Zadru, zadarska pub kviz scena je vrlo jaka. Postoji na više lokaliteta gdje se održavaju ne samo na razini grada, nego i na razini države. Bio sam na par tih kvizova koje su organizirali studenti. Mislim da je to jedno jako lijepa tema za druženje, jako lijep ponuđen sadržaj mladim studentima koji ne znaju kako bi iskoristili slobodnu večer, pa eto to malo uz učenje i uz šalu. Smatram također da, na primjeru Trogira, da bi se trebala popraviti ta kviz scena, da bi se trebalo ponuditi mladima dodatni sadržaj koji bi mogli upotpuniti njihovo slobodno vrijeme, a i malo druženja, malo zabave, nikad na odmak. Spomenuo si također studiju u Zadru. Tvoj izbor je bio geografija. Kako je došlo do toga? Pa već kroz osnovnu školu probudila se u meni ta ljubav za geografijom. Zanimale smo odvijek te karte, kako se izrađuju, način na koji se one sklapljaju. Čak sam prilikom osnovne škole gledao dokumentarac o izradi 3D modela, planina i tako dalje. I to me nekako privuklo, u tome sam se pronašao. A za vrijeme studiranja si dobio također i 2 nagrade. O kakvim nagradama je tu riječ? Da, dobio sam nagradu za izvrsnost koju dodijelio odjel za geografiju i dobio sam rektorovu nagradu. Ona se dodijeljuje na razini cijelog sveučilišta. Dobio sam za 5. To je za 2. uvodnu diplomskog studija. To u biti to nije nagrada samo za ostvaren akademski uspjeh, nego općenito za cjelokupni studentski angažman. Držao sam demonstrature iz 2 kolegija, igrao sam nogomet za sveučilište, za odjel za geografiju i tako dalje. Općenito, znači cjelokupni angažman, ne samo akademski uspjeh. Vidim da si mlad i pun svakakvih znanja, tako da što misliš kako bi tvoja znanja ta mogla pomoći u razvoju Trogira? Pa evo, kako sam već spomenuo, da ta 3D modeliranje, mislim da bi se pogotovo što je Trogir stara jezgra grada Trogira, na primjer, mala, mislim da bi se mogla iskoristiti za virtualne šetnje, da bi se to trebalo podići na višu razinu, budući da te virtualne šetnje mogu pomoći u jačanju turističke industrije, privući više turista. Znamo da ove Google Maps, da pomoću njih se može kretati kroz ulice, ali to su uglavnom ulice cestovnog prometa, rijetko koji grad ima pristup kroz sve ulice, odnosno kroz cijelu jezgru. Pa mislim da bi, eto recimo, taj primjer da bi se mogao ostvariti na području grada Trogira. Također GIS tehnologije mogu nam pomoći puno u svakodnevnom životu. Na primjer,
Čak studenti sa sveučilišta u Zadru radili su projekt na kojem su nastojali pokazati što bi se dogodilo kada bi se razina mora podigla od 1 do 6 metara. I zanimljivo je da na tom primjeru najrizičniji gradovi na području Jadrana je Opuzen, koji bi poplavio preko 80%, a nakon njega je Trogir, gdje bi u biti cijela gradska jezgra bila poplavljena. Dakle, trebamo sačuvati velike plime. Da. Reci mi, što po tebi nedostaje još gradu Trogiru? Pa, nedostaje sadržaja za mlade. Dosta je mladih, dosta je učenika i smatra da bi se trebalo puno više raditi na povećanju sadržaja gdje bi se moglo gdje bi mladi mogli provoditi više vremena. Ne znam, tipa kviz scena, ponuditi više sportskih sadržaja, sportskih terena. Smatram da je premalo sportskih objekata na području Trogira. Mislim da bi se trebalo napraviti možda koji teren za košarku, nogomet, tenis, ovisi ko šta voli, ali svakako da bi se trebalo poraditi na sportskom životu. Spominjao si već te neke promjene koje bi mogle pridonijeti turističkoj ponudi. Što bi tu još mogao ubaciti? Koje bi promjene pomogle turističkoj ponudi? Za poboljšanje turističke ponude? Po meni mislim da je glavna stavka za poboljšanje turističke ponude Kula Kamerlengo. Mislim da je Kula Kamerlengo izniman potencijal. Tu se mogu nadovezati čak na Zadar, na Svetog Donata koji unutar svojih zidina organizira večernje izložbe, odnosno izložbe svjetlom. Mislim da Kula Kamerlengo ima veliki potencijal za to. Također, već smo prije spominjali kroz naš rad da bi dobro bilo zimi ponuditi veći sadržaj u Kuli Kamerlengo, kao na primjer klizalište. Također, mislim da se treba vratiti ljetno kino. Sjećam se dok sam bio u osnovnoj školi da smo išli gledati u Kuli Kamerlengo. Smatram da je ona veliki potencijal. Stvarno da se na nju treba uložiti puno više truda nego što joj se pridodaje i mislim da puno više vrijedi nego što ljudi smatraju. Također, mislim da je druga stavka na koju se treba dati više pozornosti ihtiološko-ornitološki rezervat Pantan. Mislim da je to prirodno stanište ptica, riba, koje može privući turiste, koje može poboljšati turističku ponudu. Naravno, trebalo bi se urediti par osnovnih stavki, na primjer napraviti šetnicu, drvene mostiće, ponuditi, ne znam, slike ili mape sa opisima ptica, opisima riba koje prebivaju na tom staništu. Možda napraviti neki kutak za slikanje, za snimanje, budući da danas ima dosta influencera, pa onda možda bi to pridonijelo razvitku grada i tako što bi neko drugi to vidio pa se odlučio doći u Trogir. Osim toga, ne znam, možda još park Garagin. Mislim da je to park također velikog potencijala gdje po meni mislim da bi ga se najviše moglo iskoristiti za božićne praznike. Mislim da se tu treba, da bi se trebalo napraviti neka božićna bajka gdje bi se stvorio pravi zimski ugođaj, gdje bi roditelji mogli dovoditi svoju djecu, gdje bi djeca mogla uživati u božićnim čarolijama, vidjeti, ne znam, Snjegoviće, Djeda Mraza i tako dalje. Zanima me pogled iz drugog kuta. Da te netko pita zašto bi trebao živjeti u Trogiru, što bi mu ti mogao reći? Trogir je prvo miran grad. Odličan grad za gradnju obitelji, za život. A kao drugo, Trogir je povijesni grad, bogat kulturno baštinom, ima jaku povijest. Mislim da je turistički vrlo atraktivan. Smatram da je grad koji je povoljan za život, koji je povoljan za mladu obitelj, pogotovo što je u blizini Splita, metropole, koja je na udaljenosti od pola sata vožnje. Ti si se u platformu učlanio tek nakon njezinog predstavljanja. Što te privuklo? To sam vidio jedan dan kad sam listao preko Facebooka, izbacio mi oglas zajedno za Trogir. Prvo vidio sam da je tu dosta mladih. Neke od njih sam već znao od prije. I to je bio moj glavni razlog zato što sam se prijavio. Također,
sami naziv građanska platforma, odnosno da nema stranačke opredjeljenosti, je bio jedan veliki plus za prijavu. Smatram da je tu dosta mladih s dobrim idejama koji te ideje mogu i realizirati. I mislim da imam neke stvari koje mogu ponuditi s obzirom na svoje znanje i mislim da uz mlade da se Trogir može razviti još i bolje. A reci mi, što su rekli tvoji bližnji na tvoju aktivaciju u politici? Je li bilo ono klasično što ti to treba u životu ili je bilo sve pozitivno? Pa nije, svi su bili pozitivni, pružili su mi podršku i rekli su samo naprijed. Što je po tebi razlog da se jako malo kvalitetnih i sposobnih ljudi uključuje u politiku danas? Mislim da je glavni razlog taj što im se ne da petljati, ne da im se davati previše sebe u te neke stvari. Lakše je reći, ajde pusti, neko drugi će to napraviti i mislim da je to glavni razlog. Smatram da ima da ne samo u Trogiru, nego općenito u Hrvatskoj, da ima dosta mladih ljudi koji su pametni, inteligentni, koji imaju ideje, koje su dobre i za napredak grada i države, ali mislim da je baš to glavni razlog, da ne strah, nego ma ko će se sad s tim petljat, neko drugi će to napraviti. Ti se znači odlučio definitivno za tu aktivnu stranu i nadamo se da će i više mladih pratiti u biti to što si ti napravio. Sad je vrijeme za brzopotezna pitanja, tako da ću te pitati mali nogomet ili balote? Ma nogomet uvijek od malena. Milijunaš ili potjera? Potjera. Film u kući ili film u kinu? U kući. Šetnja ili kafić? U šetnji. Messi ili Cristiano Ronaldo? Vječi ta dvojba. A ne znam, evo, ako baš moram birat, rekao bi Cristiano Ronaldo. I još evo prije kraja emisije, reci mi kakva su tvoja očekivanja od ove cijele priče, odnosno kakav rezultat očekuješ 16.5. Očekujem dobar rezultat. Mislim da smo napravili dobar posao i smatram da će ovaj sav naš trud, rad i angažman da će uroditi plodom. Misliš da će ljudi u Trogiru prepoznati to što vi radite? Mislim da hoće. Mislim da će vidjeti da iako su to sve mlade ljudi, da su svi puni potencijala, ideja i da sve to što govore i što misle i što rade, da misle to sve sa srcem. I mi se naravno nadamo da će tako i biti, da će to biti jedan odličan rezultat. Zlatko, hvala ti puno što ste gostovao u našem podcastu. Hvala. A vama, dragi gledatelji, hvala što ste nas i večeras pratili i očekujemo vas i u idućoj epizodi podcasta Trogir može bolje. Naš sljedeći gost je Dominik Petar Čavka, još jedan član organizacijskog odbora. Hvala vam i vidimo se sljedeći puta.